U utorak novinar Dubrovačke televizije Pasko Tomaš izlazi sa aferom koja je uzdrmala aktualnu gradsku upravu, ali i dobro odjeknula u javnosti. Priča oko afere Lokrum, odnosno načina na koji je proveden postupak javne nabave za prijevoz krupnog otpada u iznosu od gotovo 700 tisuća kuna je nada sve zanimljiva. Da je dio otpada prevezen prije nego što je završen postupak javne nabave pred kamerama Dubrovačke televizije, otvoreno je priznao sam ravnatelj javne ustanove rezervat Lokrum Ivica Grilec. Je li taj otpad prvo prevezen pa je onda raspisan postupak javne nabave ili? Pa jedan dio je očito bio prevezen jer smo vidjeli da smo ispali iz tih količina. Jedan dio da. A ovaj veliki dio, najveći dio otpada, on je odvezen u Svibnju travanj, svibanj i lipanj. Tad se odvelo najviše otpada. A usluge odvoza otpada trebale su se obavljati u srpnju. I s ovim je sve rečeno crno na bijelo. No otvoreno priznanje Ivice Grileca, sve glasni pritisak oporbe. Očito su teški propusti u provođenju te javne nabave sa elementima ukazivanja mogućeg pogodovanja. S druge strane, ovdje ima još jedan problem. Gradonačelnik je pismeno e, dopustio provođenje takve javne nabave, što ukazuje ili da on sudjeluje e, svjesno u takvim averzacijama, ili s druge strane je nesposoban obnaša dužnost gradonačelnika, nema pojma što se događa na lokrumu i kome dava suglasnosti za što. Jedna vrlo ozbiljna e i opasna namjera dakle, u kojoj se na otoku Lokrumu dogodilo to da je otpad s otoka pokupljen prije nego što je raspisana javna nabava. Dakle, tu ima i elemenata kaznenog djela i mislim da ovdje nema uopće dvojbe i da ravnatelj mora stupiti žurno, odnosno da ga gradonačelnik mora razriješiti ali i sve glasniji pritisak javnosti i dalje gradskoj vlasti nije bitan. Tek tri dana nakon medijima stiže šturo priopćenje iz gradske uprave. Sve nazivaju tek tezama i tvrdnjama. I to unatoč činjenici kako je upravo gradonačelnik Mato Franković dao suglasnost za ovu javnu nabavu i to 9. lipnja 2019. što dokazuje i zapisnik sjednice upravnog vijeća i unatoč tome što imamo priznanje ravnatelja Lokruma. u vremenu pokušavamo do do reakcije upravnog vijeća. Nakon našeg inzistiranja šalju dopis. Konkretne odgovore na sasvim konkretna pitanja poput onog hoće li zbog svega zatražiti razrješenje ravnatelja ili ipak i dalje pronalaze objašnjenje za ovakvo raspolaganje novcem visoke vrijednosti u javnoj ustanovi, nismo dobili. Potvrdili su tek sastat će se sljedeći tjedan na ovu temu. Dani idu, tjedan prolazi, ravnatelje članovi upravnog vijeća uživaju povjerenje gradonačelnika Mata Frankovića. Tražimo dodatna pitanja na predizbornim terenima, odgovore ne daju. Poručuju šaljite upite. Šaljemo upite, konkretnih odgovora nema. Ponavljaju se jedne te iste rečenice poput one tek kad se završi revizija gradonačelnik će razgovarati s Ivicom Grilecom i upravnim vijećem pa ako revizija utvrdi nepravilnosti tek onda će gradonačelnik sankcionirati a ovo što je ravnatelj Ivica Grilec otvoreno u kamere rekao kako je ipak bilo nepravilnosti e na to se zatvaraju oči ili možda svi skupa živimo u paralelnom svemiru Vratimo se još kratko i na upravno vijeće Lokruma pa postavimo jedno pitanje. Je li moguće da nisu imali pojma o ničemu? Ako je odgovor potvrdan, onda se zapitajmo tko nam to zapravo sjedi u tom vijeću. Svakako najzvučnije ime je Zlatko Begušić, istaknuti hdz kojeg je gradonačelnik još u ožujku prošle godine imenovao članom. Isto kao što je po stranačkom ključu u to isto vijeće nedavno ubacio i Emilija Puljizevića umjesto Marinka Filipa Žaje. Svakako približe se izbori, ide i novi tjedan, a mi i dalje nastavljamo pratiti aferu Lokrum, jer javnost ima pravo znati kako se gospodari javnim novcem.